sad ćemo dakle krenuti prema onome što vi volite, čime se vi bavite. To je takozvani vertikalni ples. Kad su moji dečki gledali kadrove u režiji, rekli su, Bože, što je ovo? Je li ovo sad za ljude osjetljivih živaca ili ne? Pa ja vas, evo Marija, molim da nam kažete što mi to gledamo i kako se to... Da, ovo trenutno su, znači, ovo što sad pratite su dakle probe iz kanjona Velike Paklenice, što je zapravo Nacionalni park Paklenica, i samim ovom prigodom bi zaista rekla vrlo kratku pohvalnu riječ Nacionalnom parku Paklenica, koji je u mojoj karijeri u Hrvatskoj jedan od najprofesionalnijih partnera i apsolutno suradnja sa Nacionalnim parkom Paklenica u svakom mogućem pogledu, znači od organizacije do moralne podrške, emocionalne podrške, kompletno logistike od strane službe za zaštitu prirode, pa evo kompletno gledate sad moj fantastičan tim članova Gorske službe spašavanja koji su mi vrlo, vrlo blizak tim i suradnički partneri u projektu. Dakle, u jednom pravom smislu riječi projekt je spektakl, projekt je vrlo, vrlo rizičan, znači po život opasan, znači nema mjesta za pogrešku. Jednom možeš pogriješiti, ali te poslije toga nema i nemaš priliku za drugu šansu. Tako da već u startu, budući da je to strašno skup projekt sam po sebi, također mora biti toliko jasno i precizno definiran od tehničkog do umjetničkog do svakog drugog aspekta da je naprosto već u startu jedan vrlo, vrlo zahtjevan po mene osobno projekt i put kojim sam krenila. Eto, ovo sad trenutno što vam je u kadru s lijeve strane su mali helikopterčići koji su zapravo bili u najmu jedne televizije, znači to je Arte televizija iz Minhena i Francuske, što mi je isto također velika čast da su prepoznali ovaj projekt i da je kompletna produkcija jednog filma, odnosno jedne reportaže o projektu koji radim u njihovim financijskim kabaritima. Tako da to su mali helikopterčići koji izlete oko mene za vrijeme proba i koji u biti u sebi imaju male kamerice. I te snimke koje dobivamo iz njih su zaista spektakularne i stvarno je pravi gušt gledati sve to kasnije. Je li ovo jedna određena nova vrsta umjetnosti? Bavili se u Hrvatskoj netko ovim vrstom plesa? Nažalost nitko, međutim evo baš danas sam se vratila sa jednog partija ovdje u Slavoniji gdje su mi kolege iz Osječkog i Đakovačkog GSS-a pokazali veliki interes za ovim. Jedna djevojka koja je spašavateljica je zapravo izašla u svojoj vikendici sa mnom na kuću. Stavili smo dva sidrišta, pogledali kako to izgleda i ona se zaljubila naprosto u izazove koje uže nosi samo po sebi. Ovo zahtjeva jako puno vremena, truda, preciznosti, koncentracije prije svega. I ljubavi. Je, ali toga stvarno ne nedostaje. To je vaš život u svakom Svega nam slučaju. nedostaje osim ljubavi prema tome što radimo i evo, baš sam taj izazov je sam po sebi. Što vam je do sada predstavilo najveći izazov i što planirate? Što vam je izazov u budućnosti? Probat ću odmah preskočiti ovaj financijski jer mislim da je to jasno. Znači, baviti se suvremenim plesom ako si na podu u kazalištu je izazov. Sad samo to poduplajte, stavite to sve na stijenu na 200 metara i bit će vam sve jasno. Znači, financijski aspekt je izazov sam po sebi. Druga stvar je naprosto pronaći aspekte umjetničkog dijela. Mene osobno spektakl ne zanima. Spektakl je bitan sam po sebi zbog gledatelja i zbog, recimo, konkretno u ovom slučaju Nacionalnog parka Paklenica, koji su glavni partneri koji nisu umjetnička institucija. Međutim, meni osobno najveći izazov baš u tome da zadržim integritet koji sam stekla za 10 godina rada na sceni, na daskama. Ja sam izgradila jedan vrlo sofisticirani izraz suvremenog plesa koji dosta duboko ulazi u jedan japanski stil, zove se buto. To je japanska interiorna tehnika rada i ja to želim zadržati. Znači, ja ni u kom slučaju ne prelazim na vertikalni ples, niti je moj cilj i ambicija baviti se vertikalnim plesom i postati vertikalna plesačica. Ne, ali ja smatram da u svojoj evoluciji
umjetničkoj, plesnoj, ja visinske elemente koji mi se počinju strašno motat po glavi trebam savladati. I naprosto je logičan slijed tome surađivati sa GSS-om i partnerima koji su mi nažalost vani u inozemstvu. Svoje znanje, iskustvo i sve ono što ste stekli prenosite i mladim Šibenčanima. Naime, predate u osnovnoj školi za balet i suvremeni ples. Kako, evo, klinci reagiraju? Pa klinci su filter. Naprosto sve ono što me je u 10 godina rada u ovoj karijeri koja je zbilja, kako bi rekla, jaka je, ne konkurentska koliko treba čovjek opstati. To je jedan ocean, jedno tržište u kojemu čovjek treba opstati uz velike, velike napore ako želi se zadržati svoj umjetničko, privatni, znači osobni integritet. To je strašno teško. Djeca su filter. Ona su ogledalo sameg tebe kao prodavača. Tu nema muljaže, tu nema muljanja, tu je naprosto iskreni jedan odnos. Iskreni odnos i ono što je savršeno, što sam uspjela primijetiti, pazite, to su prvi razredi osnovne škole. I baš ovom prilikom također želim pozdraviti Šibenik i voditelja osnivača škole Natka Duvnjaka, jer to je prvi puta u povijesti grada Šibenika da se osnovala osnovna škola za suvremeni ples. I to su to su prvačići. Znači, to su prva 2 razreda prvog osnovne koji su naprosto prvi put suočeni sa idejom suvremenog plesa i njima je to sve napeto, njima je to sve zanimljivo. Pokušati ih naučiti nečemu sa neke druge malo razine je i meni sam izazov, jer ja sam uvijek radila sa odraslim ljudima. Ovo su djeca, ne možeš njima pričati o atomima, molekulama, elektronima. Možeš im pričati o cvjetićima, patuljcima, štrumfovima i ostalo. Marija, baš mi je drago što ste nam došli u emisiju i što smo našim gledateljima imali priliku pokazati nešto doista neobično. Vjerujem, većina ih je prvi puta sada vidjela što je to zapravo vertikalni ples i divila se cijeloj ovoj vašoj hrabrosti, kako na koji način vi plešete po ovim stijenama. Ja vam želim doista puno uspjeha u budućem radu. Budite oprezni prije svega. Nadamo se kako ćemo vas uskoro ugostiti sa nekim novim projektima i nekim novim kadrovima koji će nam isto ovako oduzimati dah i kojima ćemo se diviti. Hvala lijepa još jednom. Hvala vama na pozivu još jednom.